Poštovani slušatelji, dobrodošli na obračun dvoje najboljih spikera na ovim prostorima. Pripremite se za okrutan dvoboj jezicima. S jedne strane nalazi se spikerski Tata Mata, majstor dokumentarnih filmova i reklama, Marinko Leš! No pred njim je žestoka konkurencija. S druge strane nalazi se opasna izazivačica, najbolji glas etera i kraljica malih ekrana, Barbara Kolar! Vrijeme je sad! Prije upotrebe pažljivo pročitajte upute u lijeku za obavijest indikacija mjerama opreza i nuspojevama. Upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Gotovo! I imamo pobjednicu! Najveći aplauz za Barbaru Kolar! Daj! Barbara, želite li nešto poručiti svome protivniku? Ali ja sam kasnije krenuo. Spikerska radionica. Lijek za govor bez nuspojava. Zvuči dobro. E, ajmo još jednom.